Zajednica amaterskih kulturno-umjetničkih udruga Krapinsko-Zagorske županije požalila se na to što nisu dobili nikakvu obavijest o razlozima neispunjavanja uvjeta iz natječaja i ostalih navedenih prava iz uredbe. Traže poništavanje ovako utvrđenih i odobrenih potpora programa te da se provode novi objektivni, nepristran, korektan, neovisan, razuman, pošten postupak. Tako zajednica amaterskih kulturno-umjetničkih udruga Krapinsko-Zagorske županije traži sljedeće odgovore na pitanja. Gdje su bodovne liste prihvaćena odbijenih programa, gdje su sažeta obrazloženja i slično, Ističu i kvalitetu dosadašnjih programa. Izražavamo sumnju nepristranost rada vaše kulturnog vijeća, međusobni ciljani utjecaj te je time učinjen kulturni genocid sa sterilizacija. Kako do današnjeg dana nismo dobili nikakvu obavijest o razlozima neispunjavanja uvjeta iz natječaja i ostali navedenih prava iz navedene uredbe, smatramo da su nama i ostalim sudionicima u vašem javnom pozivu narušena i neostvarena poručuju zajednice.